koji ste došli. Ovo je prevažna tema za nas, zapravo jedna od najvažnijih stvari naše cijele novinarske profesije. I mi se kao Hrvatsko novinarsko društvo već zadnjih 5 godina itekako aktivno bavimo, jer se tiče svih naših članova i članica i onih koji nisu. I zapravo kad govorimo o SLAP-u i svim tim službama, zapravo to je danas jedan novi oblik zlostavljanja i napada na novinara, i novinar više ne morate čovjeka udariti fizički da bi ga uništili dovoljno da ga tužakate, a i ova pravna regulacija, i to je isto nešto što bi tek trebalo definirati, urediti našoj zemlji. Ja vas sve još jednom lijepo pozdravljam i posebno pozdravljam Mediju, pozdrav iz Zagreba koji je ovdje s nama i želim vam jednu lijepu, plodonosnu, korisnu raspravu. Dakle, goremo, trudimo se na nacionalnoj, na međunarodnoj razini, užasno važno da surađujemo i drago mi je da u ovom našem domu možemo ugostiti vrhunske stručnjake koji nam svo ovo vrijeme pomažu i nadam se pomagati dalje. Pozdrav mom dragom međunarodnom drugu Matthewu koji je isto tako na evropskoj razini gura i napravio je sa ekipom iz brojnih organizacija izuzetno veliki posao. Ovo je zajednička borba i, nažalost, ful smo na početku, jer posljedice na svakog pojedinačnog novinara, a drago mi je da ih ovdje imaju u publici i nadam se da će se javiti, su strašne. Ne znam još točno kada će stupiti na snagu i u kojem točno obliku će stupiti na snagu. I kad stupi na snagu i praće neko vrijeme to unošenje tih odredbi u naše zakonodavstvo, tako da je izvjesno da imamo do tada još dosta vremena. Čak i kada ona stupi na snagu, također ste rekli, ona će obuhvaćati one sporove koje imaju te tzv. Prekogranične implikacije, što znači da velika većina, da ne kažem ni jedan hrvatski postupak vrlo vjerojatno ne bi odgovarao tom uvjetu prekograničnih implikacija.